Što je istina, a što fake news? Sve je danas teže biti siguran, a u budućnosti će razvojem umjetne inteligencije biti i još teže. Dobar prvi korak u obrani od lažnih informacija razvijena je medijska pismenost i kritičko promišljanje, a upravo ove vještine mladima se nastojalo prenijeti kroz radionicu pod nazivom EU Info, istina ili fake. Kroz praktične primjere i grupni rad sudionici su naučili prepoznati dezinformacije, procijeniti vjerodostojnost izvora te koristiti alate za provjeru činjenica. Poseban naglasak bio je stavljen na pouzdane izvore informacija povezane s Europskom unijom i sigurnije snalaženje u digitalnom okruženju. Htjeli smo nekako ukazati na važnost provjere informacija koje nam se nalaze u javnom prostoru, zašto je to bitno, na koji način prepoznati neku informaciju, odnosno kako dati prednost informacijama koje dolaze od pouzdanih izvora. Na jedan zabavan i interaktivan način smo zapravo uspoređivali informacije koje se tiču baš Europske unije, odnosno rada Europske komisije, i tu smo zapravo došli isto do nekog zaključka da ponekad možda neka informacija, neka vijest zvuči nerealno i onako lažno, ali eto, na kraju se ispostavi da, nažalost ili na sreću, je istinita. A naziv druge radionice održane u okviru projekta Centar za mlade udruge Plantaža bio je "Ako ne znaš kako pojesti slona, onda pojedi žabu". Zapravo nam ovdje slon predstavlja neki kao veliki zadatak, odnosno veći cilj, a žaba nam predstavlja nekakav zadatak koji je jako neugodan i koji odgađamo. Iz XY razloga, ali ga odgađamo. Najčešće je taj zadatak maleni, odnosno treba nam ispod 20 minuta da ga napravimo. A slon je kao nekakav viši cilj u smislu veliki zadatak koji znamo da moramo riješiti, ali ne znamo kako krenuti, koji je prvi korak i zapravo kako početi. Kroz interaktivne aktivnosti sudionici su imali priliku usvojiti praktične tehnike i organizacije vremena, učinkovitijeg planiranja obaveza i smanjenja odgađanja. Cilj je bio mladima pružiti alate koji će im pomoći u obrazovanju, poslu i svakodnevnom životu. U udruzi Plantaža podsjećaju i kako se u Osijeku od 18. do 20. rujna održava ekološko-kreativni festival Plantida, a koji ove godine donosi čitav niz zanimljivih događanja.